Nakon petodnevne pokazne vježbe na poligonu Manjača, koju su posmatrali i ocjenjivali predstavnici iz više NATO i partnerskih zemalja, pripadnici bataljonske borbene grupe Lake pješadije oružanih snaga Bosne i Hercegovine su dobili ocjenu odličan. Ocjenjuje se 5 područja. Pripreme, operacije, podrška, komunikacijono-informacioni sistemi i administracija. Evo ja vam zvanično mogu reći da je bataljonska borbena grupa Lahke pješadije kroz ovih 5 područja, 3 područja ocjenjena sa ocjenom excellent ili odlično i 2 područja sa ocjenom vrlo dobar. Konačna ocjena odlična. Odlične ocjene su dobili i pripadnici vojne policije, odnosno jedinice za uništavanje neeksplodiranih borbenih sredstava. Vod vojne policije ocjenjen je na jednom području samo sa 4, a ostalo sa ocjenom 5. Vod EOD-a ocjenjen je na svih 5 područja sa ocjenom odličan i jedan i drugi vod ocjenjeni su dakle sa ocjenom odličan. Sve 3 jedinice su ocjenjene sa ocjenom odličan. Kroz ova područja naši vojnici prošli su preko 2100 zadataka koje su morali prikazati pred ocjenjivačima iz NATO, Saveza i partnerskih zemalja. Vojna vježba Kombinovani napor 22 potvrdila je da je više od 1100 vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine potpuno borbeno spremno za učešće u mirovnim misijama u svijetu po NATO standardima. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.